Dobar dan, pratite vijesti Osječke televizije. Sedma sjednica gradskog poglavarstva započela je s izvješćem predsjednika gradskog vijeća o razgovorima održanim u Ministarstvu znanosti, obrazovanja i športa, a u vezi s izgradnjom nastavno-športske dvorane Gradski vrt. Naime, prema gradu je upućen zahtjev za financijskim sudjelovanjem u ovoj fazi izgradnje, što je apsolutno neprihvatljivo i nije u skladu s ugovorom. Riječ je o dodatnim troškovima oko dvorane, prilaznim cestama, priključcima, novčano. Iznose je teško i procijeniti, budući da su višemilijunski. Morat će se dakle s vladom povesti razgovori oko zajedničkog održavanja dvorane, kako Osijek ne bi bio u lošijem položaju u odnosu na ostale gradove domaćine svjetskog rukometnog prvenstva. Zaključuje Đapić, dodavši kako nema nimalo sumnje da dvorana ne bude izgrađena u roku. Na sjednici poglavarstva su još između ostalog riješeni zaostaci u svezi s dodjelom gradskih stanova u najam. Prihvaćena je odluka o osnivanju počasnog i organizacijskog odbora Osječkog ljeta kulture, te izvješće o radu skloništa za žrtve obiteljskog nasilja za prošlu godinu. To je trenutno jedino sklonište takvog tipa na području svih pet slavonskih županija i znatno je ograničeno kapacitetom. Korisnice su uglavnom nezaposlene žene i najveći problem predstavlja njihova integracija u društvo nakon izlaska iz skloništa. Stoga se provode korisne radionice i tečajevi, a uz pomoć mjera poticaja zapošljavanja prošle se godine uspjelo zaposliti 14 korisnica skloništa. Unikom nastavlja s projektima za djecu u najšarenijem mjestu za dječju igru, Zolandu. Nakon uskrsnog ponedjeljka za one najmlađe organiziran je dan zabavnih, edukativnih i nagradnih igara pod nazivom Plavi planet zove nas. Na ovaj način u obilježavanje dana planeta Zemlje uključili su se i klinci iz trećih razreda 13 osnovnih škola s područja grada i okolice. Igre, veselja i pjesme nije nedostajalo. Klaun Glupko za curice i dječake organizirao je pregršt iznenađenja. Djeci su se dijelile majice i kapete, sokovi, voda i hrana za okripu. Uz glazbenu podlogu Akani, Bekani, Cekani igrali su Povuci potegni, štafetu preslačenja, igre čišćenja planeta i brzinom vjetra, te utrku taličkama. Svaka škola imala je svoju maskotu i navijača, a najuspješniji su bili i nagrađeni. Maskotu osnovne škole Jagoda Truhelka i navijačku skupinu Frank Krste Frankopana prigodnim darovima nagradio je gradonačelnik Gordan Matković. Prolazeći gradom nerijetko na pročeljima zgrada uočavamo svakakve natpise, potpise i slike. Je li to što vidimo umjetnost ili pak vandalizam? Mogu li se samo potpisi ili bezvrijedni hijeroglifi zvati grafitima? Pojedine takve slike prava su umjetnička djela, pa se i sami prolaznici rijetko pitaju čije je to ruku djelo. U Osijeku ima desetke writera svih uzrasta, među njima postoji nepisani kodeks ponašanja, ne treta se po zgradama koje su od kulturnog i povijesnog značenja. No uvijek ima nesavjesnih pojedinaca koji se izražavaju na nepristojan i sirov način. Hrvatski zavod za zapošljavanje, područna služba Osijek, organizator je prvog sajma poslova Osječko-baranjske županije. Sajam će se prvi puta održati u Osijeku. Ovim se događajem namjerava osigurati direktan kontakt između poslodavca i nezaposlenih osoba. Sam poslov održat će se u četvrtak 24. travnja u sportskoj dvorani elektrotehničke i prometne škole. Samom se opravdava svrha povećanja i održavanja zaposlenosti. Nezaposlenim osobama se kroz razgovor s poslodavcem omogućuje i uštede u trajanju procesa traženja posla. Na sajmu je predviđeno sudjelovanje 60 izlagača poslodavaca, čiji razvoj jamči nova zapošljavanja, pa je tako na prvom sajmu poslova u Osijeku otvoreno 1200 trenutno slobodnih radnih mjesta. Iskustva iz drugih gradova u svezi s ovakvim sajmovima izvrsna su. Danas su neslučajno na svjetski dan planeta Zemlje zaslužnima uručena laskava priznanja od strane županijske uprave. Povelja lokalne samouprave, javno priznanje za doprinos promicanju ideje i prakse lokalne samouprave, uručena je profesoru doktoru Zvonimiru Laucu te Josipu Šimiću iz tvrtke Opeka. Zelene povelje Osječko-baranjska županija, odnosno javno priznanje za doprinos očuvanju okoliša te osiguranju i poboljšanju kakvoće življenja na dobrobit sadašnjih i budućih naraštaja na području županije, otišle su u četiri institucije, osnovnim školama Ernestinovo i Popovac, srednjoj obrtničkoj školi Antun Horvat Đakovo, te hitnoj medicinskoj pomoći Osječko-baranjske županije.
Pretežno oblačno bilo je danas u Osijeku. Dnevna temperatura bila je 14 Celzijevih stupnjeva, relativna vlažnost 86% i tlak 1002 hektopaskala. Pretežno oblačno s grmljavinom, bit će sutra u Osijeku prema prognozi meteorologa.